sve toga. Amen. Gospodin s vama. Evo, radostan je trenutak i za ovu župnu zajednicu, i za roditelje, i za sve, da tako kažem, djedove i bake, za ovaj trenutak kada se naša zajednica Svetoga Nikole povećava za jednu osobu, jednog novog krštenika. Evo, ja vas ovdje sad, već uvijek je mnogo dugo vremena, mogu lijepo pozdraviti. Drago mi je, evo, da smo ovako se kupili na ovaj radosan trenutak, pa zajednički sudjelujemo kako bi naš novi krštenik bio kršten u našu vjeru, koju ćemo mi kasnije i ispovjediti. Kao i kod svakog krštenja, najprije se postavlja pitanje roditeljima, koje ste ime dali svom djetetu. Što vi tražite od Crkve Božje za Emanuela? Vi tražite krštenje za svoje dijete, time se i obavezujete da ga odgajate u vjeri, kako bi on živio prema Božjim zapovjedima, ljubilo Gospodina i svoga bližnjega, kao što nas to uči Isus Hrist. Jeste li toga svjesni? Kumovi, jeste li pripravni pomagati roditelje ovog djeteta i njihovih zaleđa? Imamo je. Kršćanska te zajednica prima s velikom radošću. U njezino prijeme znamenom znaku Krista, a taj znak Krista Spasitelja stavit će sada tebi na čelu i roditelji i kumovi. Sad ćemo saslušati jedan mali odlomak iz Evanđelja kojeg nam je zabilježio evanđelista Marko. On piše ovako. U ono vrijeme donosili su Isusu dječicu da je se to takve. A učenici brani. Opazivši to, Isus se uzlomolje i reče, pustite dječicu, neka dolaze k meni. Ne priječite mi, jer takvi je u kraljevstvu Božje. Zaista kažem vam, ko ne primi kraljevstvo